Opet stavljamo stotku u kriptovalute, danas čak u 5 kriptovaluta i zato vas pozivam, ostanite do kraja, vraćamo se za 9 sekundi. Veliki pozdrav svima, ispričavam se, subota ujutro izlazi ovaj video zato jer sam bio jučer cijeli dan na putu, vratio sam se kasno sinoć, objavio sam ja jedan video i sinoć, tako da ako niste, slobodno pogledajte, jako zanimljiv video sinoć, jedan youtuber je uhvaćen da mulja, uhvaćen je, tako da pazite kome vjerujete, pazite koga gledate. Video vam je tu na kanalu, to ćete pogledati naravno kasnije. Važna napomena prije što krenemo kupovati večeras u 8 sati. Vidimo se u live streamu za članove. Biće jedan dobar live stream, onako inače kako mi razvalimo. Tako da navijte si budilicu večeras u 8. Live stream je za članove. Ako niste član kanala, učlanite se. Ovako, idemo sada trošiti. Idemo na mjenjačnicu Bybit. Potrošit ću 100 dolara danas, 100 eura, kako god hoćete, neke male razlike u tečaju. Tamo sam stavio 100 eura na sliku. Međutim, ovdje u dolarima stavljamo. Bybit je jedna od najvećih svjetskih mjenjačnica. Još uvijek su top 10, tako da ako nemate nalog na Bybitu, link vam se nalazi dolje u opisu ovog videa. Idemo samo baciti oko na stanje, koliko mi toga imamo ukupno. 4991 dolar nam je trenutno stanje, svaki tjedan stavljamo stotku, kupujemo. Bitcoin imamo najviše, onda ide Cardano, Phantom, XLM, Link, Ethereum, Matic, uglavnom to sve već znate što imamo tu. Prate isti ljudi ovu rubriku već dugo, međutim sada ću se odmah prebaciti na trade, idemo na spot trading, idemo potrošiti ovih 100. Da nam ne stoji, čisto samo da maknem ovaj ovdje, X, Bitcoin je već tu, aj pa ćemo onda i počet ćemo onda sa Bitcoinom. Kao što vidite ovdje, Bitcoin smo kupovali po svim živim cijenama i nemam ga namjeru nikad prestati kupovati. Ne znam kako vi stojite sa Bitcoinom, možete i prokomentirati, zanima me, kupujete li vi Bitcoin i stavite taj like. Taj like kad stavite, niste svjesni koliko tako pomažete u razvoju ovoga kanala. Ja ću staviti 40 dolara lagano na Bitcoin buy i odmah ćemo ići na sljedeći projekt koji jednostavno dugo već kupujem, volim ga i izvan ove rubrike ga kupujem. Kupujem ga i privatno isto, to je XLM. Prošli tjedan se pokazalo XLM koji je jaki skok imao, ne prošli tjedan nego prije par dana, ono kad je išla ona lažna vijest za XRP. To je ono što ja cijelo vrijeme govorim. Jednog dana kada i ako XRP napravi skok, ja vjerujem da će moj XLM napraviti puno veći skok. I ispričavam se, prije što ga kupim, zaboravio sam reći na početku videa. Ljudi, ja samo pokazujem ovdje u ovoj rubrici što ja kupujem. Ništa ovdje nije nagovor na kupovinu, ništa ovdje nije financijski, ništa nije kripto savjet. Ja nisam financijski niti kripto savjetnik, niti sam ovlašten da dajem savjete. Ja samo pokazujem svoje kupovine, kripto tržište je rizično i vi za sebe uvijek napravite vaše vlastito istraživanje i sami donosite odluke koji će biti produkt vaših vlastitih istraživanja u ovom kripto svijetu. A ja sad idem kupiti XLM, stavit ćemo 20 dolara, buy XLM, i odmah idemo na treću kupovinu, da ne gubimo puno vremena. ADA, Cardano, dodajemo 15 dolara Cardana. Kako je, vidite ovo. Gledajte sve ove kupovine ovdje. Sve ove kupovine ovdje, dok se svi živi smijali i rugali sa Cardanom, na 20 i nešto centi, cijelo vrijeme smo kupovali, evo ga, bom, 0.36, evo baš da vidimo otprilike kad ste već tu, otprilike neki prosječni skok koji smo imali tu, 50%, pa nije loše 50% uzeti na Cardano. Sad ćemo kupiti opet za 15 dolara, buy Cardano, buy, idemo dalje, Phantom. Pogledajte Phantom, ista stvar, svi se smijali na 17-18 centi kad smo ga kupovali. Evo sad tu neki prosječna kupovina, evo 87%, nije loše 87% uzeti na Phantomu, jako lijepo. Evo, ali kupit ćemo ga danas Phantoma i to ćemo ga kupiti za 15 dolara. 15 dolara Phantom, buy Phantom, buy. Idemo dalje, malo ću se uzeti ovoga, nisam ga dugo kupovao. Danas mi je palo na pamet da dodam malo Algoranda. On je isto skočio. Kupovali smo ga nešto sitno, nešto malo. Međutim, kažem, ajde da i njega uzmemo. Algo, koliko nam je ostalo ovdje? 11 dolara. Buy Algo, buy.
Uglavnom, svi orderi su nam prošli, imamo 4990 dolara u ovom trenutku, nastavljamo dalje svaki tjedan, a vas pozivam, ako još niste vidjeli ovaj video o youtuberu koji je uhvaćen, ako niste vidjeli ostale videa na kanalu, slobodno pogledajte, nemojte zaboraviti, imate 10% popust ako kupujete Tangem novčanik i koristite kod kriptoteme i vidimo se večeras u 8 sati u live streamu samo za članove. Veliki pozdrav!